Kako bi se smanjila količina otpada koji se odlaže na odlagališta, u Garešnici se provodi projekt edukacijom do podizanja svijesti o zaštiti prirode i okoliša na području grada Garešnice. Želja je putem tog projekta potaknuti i educirati sve dobne skupine stanovništva s područja grada Garešnice da postanu resursno učinkovito društvo u skladu sa smjernicama Europske komisije vezanima uz gospodarenje otpadom i Zakonom o održivom gospodarenju otpadom. Edukacijom do podizanja svijesti o zaštiti prirode i okoliša na području grada Garešnice je projekt, kao što znamo, vrijednosti 360 tisuća kuna, od toga je 291 tisuća kuna besplatnih sredstava iz kohezijskog fonda iz Europske unije, dakle jedno ulaganje zajedničko, dakle i iz europskih fondova i iz proračuna grada Garešnice u projekt podizanja i edukacije svijesti, dakle naših građana, dakle i starih i mladih, o razvrstavanju otpada, o potrebi razvrstavanja otpada u odgovarajuće spremnike. Dakle, to je vrlo vrijedan projekt, vezan je isto tako za smjernice Europske unije o gospodarenju otpadom, kao i na Zakon o održivom gospodarenju otpada, i u skladu s tim, evo, grad Garešnica je provodi isto tako novi projekt, a to je izgradnja reciklažnog dvorišta u industrijskoj zoni Jug, dakle vezano i na ovaj projekt edukacijom do podizanja svijesti. Dakle, želimo dati jednu novu mogućnost našim građanima da razvrstavaju otpad i da to bude u njihovoj neposrednoj blizini i na taj način smanje količinu otpada koja se odlazi na naše odlagalište Jokovača. Projekt traje, znači, evo, skoro 20 mjeseci, evo još imamo 2 mjeseca do kraja, provodi se od rujna 2018. i trajat će, evo, do svibnja 2020. godine. Cilj ovog, evo, projekta je zapravo da se smanji količina otpada koja se odlaže na odlagališta i da, evo, od najranije dobi naše sugrađane, evo, pokušamo educirati i razviti im svijest koliko je zapravo važno da se zaštiti priroda i okoliš u kojem živimo. Do sada smo odradili niz aktivnosti, izradili smo plakate, brošure, bojanke za vrtićku i osnovnoškolsku djecu. Napravili smo web stranicu, web aplikaciju, održali smo javnu tribinu. U 2018. za Božić je bila radionica. Nakon toga smo imali eko radionicu sličnu kao i danas u dječjem vrtiću Maslačak u Garešničkom Brestovcu. Imamo još obilježavanje Dana planeta Zemlje, evo, za kraj projekta. Djelovalo je pozitivno. Evo, vidimo da se svi zapravo žele sudjelovati, od vrtića, osnovne škole, srednje škole, čak i umirovljenici, znači ovi malo iskusni naši sugrađani. Evo, radi se i reciklažno dvorište uskoro u našem gradu, tako da, evo, podižemo nekako tu svijest sve više i više. U sklopu projekta edukacijom do podizanja svijesti o zaštiti prirode i okoliša na području grada Garešnice, u srednjoj školi Augusta Šenoje u Garešnici održana je eko-radionica. Učenici su tako mogli saznati zbog čega se i na koji način provodi projekt, kao i zašto je važno razvrstavati otpad i raditi na zaštiti okoliša u kojem živimo. Kreativni učenici srednje škole Augusta Šenoje pokazali su i što se sve može napraviti od otpada, pa su tako napravili pregršt izvrsnih uradaka. Najbolji i najkreativniji učenički radovi bit će nagrađeni i izloženi na kraju projekta. Danas se događa jedna ekoradionica u kojoj sudjeluju učenici srednje škole Augusta Šenoja iz Garešnice. Nakon jedne, evo, kratke prezentacije o važnosti prikupljanja i odvajanja otpada, oni izrađuju kreativne stvari od prethodno prikupljenog otpada koje će na kraju biti izložene na jednoj izložbi na kraju projekta. I evo, nadam se da će im zanimljivo biti, da će im ovaj projekt ostati u lijepom sjećanju. Mi zapravo samo nastavljamo nešto što smo otpočeli još prije nekoliko godina sa našim zelenim otocima unutar škole. Dakle, naši učenici su svjesni i odvajaju otpad već više godina. Nadam se da to rade i kod kuće. A umjetnost je nekako uvijek pratila to društveno okruženje, pratila je zbivanja, uvijek nekako želi komentirati nešto, pa je ovo idealna prilika da uz pomoć otpada koji bi završio negdje, da se oni jednostavno izraze umjetnički, kreativno
i da stave zapravo nekakav svoj pečat ovom projektu na kraju krajeva. U 21 razredni odjel trenutno smo na nešto malo manje od 380 učenika. Ovo je tema koja je jako bitna i kojoj posvećujemo pozornost, a od 2018. odnosno školska godina 17-18. Osmislili smo i provodimo jedan školski projekt koji smo nazvali Zeleni otok. Naime, o čemu se radi? U suradnji sa učenika i predmetnih nastavnika iz različitih struka, recimo učenici koji se obrazuju za program Stolar, izradili su te takozvane otoke, odnosno svojevrsne spremnike izrađene od drveta u koji se odlažu, zasebno odvajaju plastične boce, papir, plastični čepovi, odnosno prazna ambalaža. Na taj način se kod učenika razvija svijest i o važnosti razdvajanja otpada i zaštite prirode, odnosno zaštite okoliša. A ujedno smo i na neki način pomogli da se planeta sačuva, da tako kažem, za buduće naraštaje. Današnja aktivnost se savršeno uklopila u taj naš projekt Zeleni otok, ta ekoradionica, dakle, gdje su se angažirale profesorica likovne umjetnosti, profesorica geografije, odnosno učenici koji su zainteresirani, ali i u okviru programa kulturno-povijesne nastavnog predmeta kulturno-povijesne baštine i koji su izrazili želju uključiti se i od različitih predmeta, da tako kažemo, koje smo odbacili, izraditi neke umjetnine ili nešto slično. Osim učenika srednje škole, interes za ovim projektom pokazali su i učenici osnovne škole Garešnica. Kao zahvalu za trud i želju za znanjem o ekologiji i razvrstavanju otpada, gradonačelnik Josip Bilandžija uručio im je bojanke. U našoj osnovnoj školi sudjeluju treći i četvrti razredi sa svojim učiteljicama. Sudjeluju u kreativnoj radionici, znači izrađuju evo sa svojim kreativnim idejama, žele nastojati da ovaj otpad koji su skupili da ne završi u smeću, nego da evo im ostane nekakva uspomena i da te stvari koje će danas izraditi da izložimo na jednoj izložbi zajedno sa radovima iz srednje škole. Treba krenuti od onih najmlađih, krenuli smo u vrtiće, krenuli smo u škole, osnovne, srednje, dakle želimo na taj način utjecati na svijest onih prije svega najmlađih, a isto tako i onih starijih. Sve ove aktivnosti pomoći će učinkovitom gospodarenju otpadom na području grada Garešnice, kao i podići svijest o važnosti odvojenog skupljanja otpada. Riješit će se i određeni problemi te stvoriti preduvjeti o važnosti sprječavanja nastanka otpada, kao i prikupljanja i ponovne uporabe predmeta koji postoje kod svih dobnih skupina.